15:05, slušate danas aktualno Radio Rijeke. Slijede vijesti iz Primorsko-goranske županije. Općina Ravna Gora bila je domaćin svečanosti na kojoj je ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak čelnicima jedinica lokalne samouprave Gorskoga Kotara uručila ugovore o dodjeli bespovratnih sredstava iz programa podrške brdsko-planinskim područjima. Svečanu dodjelu 9 ugovora na koje je bio prisutan i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, pratio je Nenad Lučić. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak ističe kako Gorski Kotar ima važno mjesto u državnim programima za brdsko-planinska područja, o čemu pridodaje, govori i pokazatelji vezani uz danas uručene ugovore. 30% sredstava iz programa održivog razvoja brdsko-planinskih područja namijenjeno je upravo za područje Gorskog Kotara. Na inicijativu jedinica lokalne samouprave upravo smo njima danas uručili ugovore kojima će poboljšati kvalitetu lokalne infrastrukture. U ovom programu brdsko-planinskih područja izdvojene za Gorski Kotar 8 milijuna kuna. Nastavak mjera koje će Goranima olakšati proračunske probleme najavljuje i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Gradovi i općine u Gorskom Kotaru nisu na toj razini na kojoj trebaju biti, odnosno nisu bile prije 4 godine i u tom smislu je krenula i pomoć za zimsku službu koja je i dalje na snazi. Na pomoći za demografski važan projekt je državi zahvalan, ali i prema načinu raspodjele novca pomalo kritičan gradonačelnik Vrbovskog Dražen Mufić. Sredstva će biti iskorištena za proširenje dječjeg vrtića za jaslice. Međutim, ta raspodjela sredstava svima jednako sigurno nije dobra. Treba gledati vrijednost projekata. Gorski Kotar sigurno dobiva ovom vladom više novaca nego je to bilo prije. Međutim, kriteriji za dodjelu sredstava nisu dobri. Na svečanosti je najavljeno kako će tijekom ove godine biti usvojen u Gorskom Kotaru dugo iščekivani program mjera Zakona o brdsko-planinskim područjima.